Nakon prošlogodišnjeg premijernog izdanja NASCAR GP Croatia, automotodrom Grobnik od 17. do 19. rujna po drugi će puta ugostiti jednu od najatraktivnijih utrka u svjetskom automobilističkom kalendaru. Nije samo ovdje Euro NASCAR, nego nam je tu i Peroni TCR DSG Europe, 2 sata endurance utrka i Twingo Cup. Naravno, u centru pozornosti je Euro NASCAR koji ove godine broji 27 timova i preko 19 sudionika iz preko 19 zemalja. NASCAR-ov tim prepoznao je trud organizatora kao i prirodne ljepote Kvarnera, te odlučio da se u idućih 5 godina ova utrka održava na Grobničkoj pisti. Last year was a discovery. This year we start again to build the basis all together and really I think in the coming years outside of the COVID situation we will have all the things to make a huge event in Croatia for the coming years and really being on a, as I said, on a long-term basis. Gledatelji koji se ovoga vikenda zateknu na Grobniku uživat će u automobilima iznimnih tehničkih performansi. Auti od preko 450 konjskih snaga bez ikakve elektronike postižu jako velike brzine i to je onaj, kako bi rekli Amerikanci, pure racing. Unatoč pandemiji koronavirusa, tijekom ove godine u Hrvatskoj su organizirana čak 34 automoto natjecanja. Mislim da VRC u 4. mjesecu i NASCAR sada da je to kruna godine motosporta i zato sam sretan da ova suradnja sa NASCAR-om, sa Jerome Annom i cijelim njihovim timom kao i automotorom Grobnik da traje i da je ovo sad jedan korak ipak naprijed. U prostoru parka vozača planiran je zabavni gastrokutak u kojem će posjetitelji, oni s valjanom COVID potvrdom, moći pratiti utrke putem video zida.